ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Na Arhitektonskom fakultetu Sarajevu održana je Red Bull Doodle Art radionica. Studomat ekipa je posjetila radionicu i uvjerila se u super atmosferu i zanimljive radove koji su naškrabali kreativni studenti i studentice. Gost radionice bila je mlada umjetnica Emina. Osim što je svoju maštu izrazila kroz nevjerovatne crteže, Emina je studentima i studenticama poslužila i kao inspiracija da svoju maštu prebace na papir i kreiraju super zanimljive crteže. Red Bull je studentima i studenticama dao krila, a vrijedna Red Bull ekipa je studente i studentice upoznala sa Red Bull Doodle Art događajem, načinom prijave i učešća te pravilima takmičenja. Red Bull Doodle Art je globalno takmičenje koje osnažuje novu generaciju umjetnika pozivajući studente i kreativce da puste svoje misli da lutaju kroz maštovite crteže. Mogućnosti uključuju povećanu izloženost, umjetničko mentorstvo i mjesto na svjetskom finalu u Amsterdamu, gdje će renomirane sudije odabrati pobjednika Red Bull Doodle Arta. Posjeti redbull.com i prijavi se, jer Red Bull Doodle Art je tvoja prilika da ostaviš svoj trag u bezvremenskoj umjetnosti crtanja. Ne moraš izlaziti samo na ispite. Gledaj studomat.tv, čitaj studomat.ba i saznaj koja su to najzanimljivija studentska dešavanja. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.